Gospođo Mrak-Taritaš, zašto predlažete uvođenje izbornog predmeta? Pa postoji jedan vrlo jednostavan razlog. Kao što svi dobro znamo, vjeronauk je u osnovnim školama sukladno Vatikanskim ugovorima, no bez obzira što je u startu to bio prvi ili zadnji predmet, sad je vjeronauk predmet u satnici kao drugi sat, treći sat ili četvrti, i ona djeca, odnosno oni učenici koji ne idu na vjeronauk za to vrijeme, da tako kažem, su na hodnicima, nemaju nekakvih obaveza, da ne kažem jednu težu riječ, gluvare. I mi samo idemo s jednim zaključkom kojim tražimo od resorne ministrice da za djecu koja su se odlučila ne ići na vjeronauk, odnosno njihovi roditelji su odlučili da ta djeca ne idu na vjeronauk, za to vrijeme organiziraju nastavu različitih izbornih predmeta. Dakle, samo da ta djeca kad su u školi ne gube vrijeme 2 sata tjedno, nego za to vrijeme zaista dobiju određena znanja, odnosno određene iskustva. Bi li to bilo teško organizirati? Jeste li s nekim već razgovarali o tome? Pa to bi trebalo biti najnormalnije organizirati, to bi trebalo biti najlakše organizirati. Ne treba se čekati da jedan klub u Saboru zaključkom ide prema resornoj ministrici. Meni se čini da onaj koji upravlja procesom, koji upravlja sustavom, o tome treba nešto znati i reći školama za djecu koja ne idu na vjeronauk da se organiziraju nekakvi drugi vidovi nastave, odnosno određeni izborni predmeti, i ne vidimo tu apsolutno nikakav problem. Zašto to nije do sad napravljeno? Možda ljenost, možda inercija, možda ne bavite se sustavom na odgovarajući način. Prema tome mi na ovaj način samo potičemo resornu ministricu da radi svoj posao. Gospodine Zekanoviću, bi li po vama vjeronauk trebao biti obvezan predmet u školama? Dakle, prvo bi se malo referirao na kolegicu. Postoje Vatikanski ugovori po kojima je vjeronauk u školama i tako treba ostati. Obavezan? Naravno ne. Znači, nemoj se nikome nametati da ide na vjeronauk. Međutim, ono što se ovdje konstantno ignorira, to je da smo mi jedna zemlja u kojoj je ipak velika većina stanovništva pripadaju katoličkoj crkvi i to je jednostavno jedna činjenica koju moramo stalno imati na umu. S druge strane, ovdje se pokušava pod krinkom nekakve brige za djecu uvesti nekakva paralelna teologija, ateistička teologija. Zapravo ja ne znam čemu se radi. Ljudi očito ne mogu živjeti bez vjere, bez nekakvog temelja, pa tako niti kolegica Mrak-Taritaš, i ona moraju nešto izmisliti, neki new age. Ne znam zapravo kakav bi to vjeronauk od nekih predmeta uopće bio. Znači, ili jednostavno vjeruješ ili si ateist. Ako si ateist, zapravo što ti treba onda ući duhovno nekakva nadogradnja kroz nekakav predmet. A što se tiče toga, kako je rekla kolegica, gluvarenja po školi, odnosno to ne odgovara istini. Ako neko dijete ima rupu, to se nastoji izbjeći da se satovi vjeronauka se stavljaju ili prve satove ili zadnje satove. A ako tih rupa ima, onda postoji već u svim školama uhodano na koji način su ta djeca koja ne idu na satove vjeronauka zbrinuta, tako da jednostavno oni nemaju tu nekakav prazan hod. Ponovit ću, ovdje se radi o jednome izmišljanju alternative, nečemu što alternativu ne možeš dati. Ili ideš na vjeronauk, ili si vjernik, ili nisi. Ako si ateist, onda ti zapravo ne treba nekakva duhovna nadogradnja. Jednostavno, nemaš to. Gospođo Taritaš, stav vaše stranke po tom pitanju je prilično jasan. Vjeronauku nije mjesto u školama. Zašto? Dakle, stav naše stranke je apsolutno jasan. Mi mislimo da vjeronauku nije mjesto u školama. U tom smislu smo išli i sa zahtjevom za reviziju Vatikanskih ugovora, jer nekako mislimo da je došlo vrijeme da se ti ugovori revidiraju, da se nekako vidi neko novo stanje. No, kolega Zekanović je tu okrenuo pilu naopako. Dakle, nije tema zamjenskog vjeronauka. Tema je samo da djeca koja ne idu na vjeronauk za to vrijeme imaju kvalitetno obrazovanje, odnosno određene aktivnosti u školama. Znate, stvari vam se mijenjaju. Tamo negdje na početku Hrvatske države je glavnina djece išla na vjeronauk. Danas, kad malo vidite, ima djece sve manje i manje. Što će biti u slučaju kad će manje djece ići na vjeronauk nego što neće? Dakle, to su vam nekakvi procesi. Ja kad sam bila, u svojoj dječjoj dobi, tad je vjeronauk bio u crkvi, ja dalje mislim da je, i mi u stranci Glas mislimo da je vjeronauk mjesto
u crkvi, a da u školama se treba baviti nekakvim drugim predmetima, nekim drugim stvarima, ali očito smo još jako daleko do toga, ali ovo je jedan od načina na koji mi upozoravamo. Kolega Zekanović kaže da su to da vrlo malo škola. Dosta škola zaista nema adekvatnu nastavu za djecu koja ne ide na vjeronauk. Mi pritom nismo rekli kakovi to izborni predmeti trebaju biti. Škole nek odluče. Dakle, što se nas tiče, neko može ići na francuski jezik za vrijeme kad kao izborni predmet, kad neka druga djeca idu na vjeronauk. To jednostavno treba organizirati da ta djeca imaju popunjenu satnicu. Gospodine Zekanoviću, vaš komentar? Dakle, prvo ovdje imamo jednu moram reći, lažnu brigu za državne financije, pa bi se onda htjelo ukinuti vjeronauk, a s druge strane želi se uvesti još jedan predmet koji bi dodatno opteretio državni proračun. Dakle, to je u samom nesuglasju. S druge strane, ovdje se ignorira jedna činjenica da postoje nekakve univerzalne kršćanske vrijednosti i da smo mi država i narod koji baštini kršćansku kulturu i tradiciju. Ja ne znam zašto bježati od onoga što jesi. Dakle, ja se osjećam pripadnikom zapadne kršćanske civilizacije i kulture i ako gledamo vjeronauk kroz tu prizmu i sve ono što se kroz taj vjeronauk, sve poruke koje se šalju, koje su univerzalne poruke ljubavi u konačnici, ja ne znam zašto bi to nekome bilo sporno, zašto bi neko jedan predmet koji samo nadograđuje ljude kao osobe htio ukinuti, odnosno zašto je netko protiv promicanja univerzalnih vrijednosti koje njeguje zapadna kršćanska civilizacija. Ja se osjećam pripadnikom te civilizacije, evo za gospođu Taritaš nisam siguran. Gospođo Taritaš. Ma gledajte, mi tu, kolega Zekanović i ja smo bili već u brdo rasprava. Mi kako uđemo u te rasprave, tako i izađemo. Dakle, gospodin Zekanović često voli cijelu priču okrenuti. Ajdemo biti tu jasni, dosljedni, jasno reći o čemu je riječ. Vi zaista, još moram ponoviti tu rečenicu, tamo 90. godina su svi svojom inercijom upisivali djecu na vjeronauk. Danas to jednostavno nije tako, jer djeca osim vjeronauka koji imaju u školama na koji neki idu, neki ne idu, oni koji još idu iza toga je prva priča s krizma i sve sakramente o kojima govorimo, oni za to još moraju dodatno ići na vjeronauk u svojim župama da bi uopće to mogli odraditi. Prema tome je pitanje zašto. I zašto otvaramo temu vjeronauka? Vjeronauk je nekad bio u crkvi, ne vidim razloga da to ne bude i sad. Vi možete kroz različite predmete dobiti odlično obrazovanje i odlične stavove, no malo pogledajte u posljednjih 5 ili 10 godina sve manje djeci ide na vjeronauk. Trebalo bi se pitati zašto je to tako, koju poruku vjeroučitelji kad su osnovni, govorim isključivo ovaj put, osnovnim školama šalju. Dakle, ono što dvije stvari želim još jedan put naglasiti. Mi zaista jesmo za reviziju Vatikanskih ugovora i mislimo da je vjeronauku mjesto u crkvama, no u ovom trenutku je drugo je na snazi, vjeronauk je u školama koji nas obavezuju ugovori, on je 2 puta tjedno, u srednjim školama je to puno bolje riješeno i za to vrijeme zaista učenici koji idu imaju zamjenske predmete. Mi ovim samo želimo naglasiti da i u osnovnim školama za vrijeme kada dio učenika ide na vjeronauk, oni koji ne idu zbog stavova svojih roditelja ili jednostavno ne žele ići ili žele nešto drugo, za njih treba biti organizirana nastava. I to mislim da je apsolutno svima jasno i se ta djeca i ovako i onako nalaze u školi, na hodniku, u dvoranama, na dvorištu, to jednostavno u sustavu obrazovanja nije dobro. Gospodine Zekanoviću, nažalost, evo znamo da je, odnosno ne mogu reći ni nažalost ni na sreću, nego je činjenica da djeca pohađaju sate vjeronauka prije prve pričesti, onda prekinu, a onda opet u 8. razredu prije sakramenta Svete potvrde se ponovo upisuju. Dakle, opet sve to svodimo na neku razinu obavljanja neke forme, tradicije, pa ne bi li onda bilo bolje da se vjeronauk uči u crkvama, kao što se učio i ranijih godina, pa eto, tko voli, ko odgaja djecu u tom duhu, ići će u crkvu. Dakle, još uvijek postoje župni vjeronauci i moja djeca, evo, konkretno idu i na župni vjeronauk. Dakle, to još uvijek postoji, siguran sam, u svim župama. Tako to nije sporno. Nažalost, ja ću iz svoje pozicije, mnogi mladi, nakon što uzmu sakrament Svete potvrde, krizme, dakle, nisu više toliko redoviti u crkvi. Nije to samo tradicija. Znači, crkva ima svoja pravila, crkva nadograđuje čovjeka, a zapravo koliko je taj duh
zapravo bitan. Evo govori i ovo, znači ova inicijativa gospođe Taritaš. Dakle, bez obzira što je ona, znači, protiv vjeronauka, ona traži alternativu. Svi ljudi traže alternativu. I sad je to ono, ako smo mi država, narod koji počiva na toj kršćanskoj kulturi, tradiciji, čemu onda tražiti nekakvo drugo rješenje osim onoga koje je logično? A to je da se kroz vjeronauk te univerzalne vrijednosti, kršćanske vrijednosti koje baštinimo kroz stoljeća i koje smo zapravo kroz stoljeća omogućili da opstanemo kao narod, civilizacija, zašto ih ignoriramo, zašto ih negiramo? A dokaz je, i ovaj je zapravo razgovor, da ljudi bez toga živjeti ne mogu. Nažalost, reći ću, imamo sve manje djece na vjeronauku, a to je zahvaljujući inicijativama gospođe Mrak-Taritaš, koja, znači i cijele klime u društvu, koji se trude da djeca ne idu na vjeronauk, a na koncu shvaćaju da im treba alternativa koju ne mogu ponuditi. Morat ćemo privesti razgovor kraju. Evo za koji trenutak počinje sjednica Sabora. Hvala vam na razgovoru. Hvala lijepo.